Maja Le Ru Obradović, kompozitorka, i Danijela Jović, direktorka Škole za muzičke talente u Ćupriji, su danas naše gošće u muzičkom delu emisije. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro. Večeras koncert Balada o magičnoj dolini koji će svirati Johan Šmit. Koji je program? Program je izvanredan. Vrhunski švajcarski gitarista svira sa neverovatnom decom iz Srbije, iz Ćuprije. Svira solo 2 komada, Baha i Rodrigo, moju kompoziciju Balada magične doline, i onda 2 druga srpska kompozitora svira Svitu Djokozu od Konstantina Babića i Srpsko kolo od Aleksandra Vujića. To je koncert koji su mladi, internacionalni, na nivou koji je svetski. Verujemo da će biti odlično. Danijela, koliko će biti učesnika na sceni? Oni su uglavnom iz škole u Ćupriji. Tako je, od 75 učenika nastupit će večera srednjoškolci. Oni koji prate Majinu kompoziciju, njih je manje, bit će ih 15-ak, a 30 njih će izvesti ove 2 posljednje kompozicije koje su solo. Tako da Maja je ušla u naš život iznenada, obogatila i oplemenila ovu godinu. Borimo se protiv pandemije na taj način što sviramo. Deca su entuzijasti i mislim da smo neku energiju zajedničko osetili, tako da verujem da će se saradnja naše u budućnosti napraviti i već o tome i razgovaramo, tako da hvala Maji i mislim da sada funkcionišemo kao što je bilo u normalno vreme, tako da puno koncerata i solističkih, i izborili smo se da radimo u prostoru škole, jer taj individualni rad je najbolji u direktnom kontaktu profesora i učenika, tako da zaista možemo se pohvaliti ovom godinom da se onako da napreduje i da ide na bolje, i nadamo se da će tako biti i nadalje. Hvala mnogo, želimo vam uspeha na večerašnjem koncertu, dođite nam ponovo u goste. Poštovani gledaoci, gledali ste i jutarnji program. Ostanite uz RTS, počinje uskoro šarenica.